Hrvatski vatrogasci i mnogi drugi, njihov rad je najteži, uvijek su tu kad treba. Također želim prenijeti čvrstu poruku predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, cijele naše Vlade, o pomoći koja će biti brza i koja će biti olakšavajuća ljudima uslijed ovih tegoba. Nažalost, hrvatski poljoprivrednici su uvijek među prvima koji su izloženi posljedicama prirodnih katastrofa i elementarnih nepogoda. Tjedan je dana u odnosu na štetu koju smo nedavno pretrpjeli, dakle prošlo je tjedan dana od velikih šteta koji su pogodili poljoprivrednike i građane Varaždinske županije, a i tada već Krapinsko-zagorske, Međimurske i još nekih drugih županija, a evo danas ovdje svjedočimo teškim posljedicama sinoćnje elementarne nepogode. Mi ćemo naravno onima koji budu imali trajne štete, koje je spomenuo župan, a to su oni čiji nasadi više neće moći obavljati svoje funkcije, neće biti proizvodno potentni u svim narednim godinama, pomoći putem mjere 5 programa ruralnog razvoja. To je mjera koja se odnosi na obnovu investicijskog potencijala, dakle krčenje, sadnja, ponovne investicije. Zatim isto tako tu je isto zakon pomoću kojeg se saniraju posljedica, za koji mnogi govore da nadoknade koje iz njega proizlaze nisu dovoljne. Mi smo prošle godine stoga uveli i jedan treći put u odnosu na saniranje posljedica. Prvi takav primjer je bio u Požeško-slavonskoj županiji, kad smo u suradnji sa županijom na temelju odluke Vlade i osiguranja financijskih sredstava od strane Vlade Republike Hrvatske izradili brz program pomoći za praktično saniranje gubitka prihoda. Znači jedno su štete na investicijama, to radimo pomoću programa ruralnog razvoja, sufinanciramo europskim fondovima, a drugo je gubitak prihoda i promptna pomoć u otklanjanju ovih posljedica kako bi se ljudi mogli brzo vratiti svojim životima i proizvodnjima. To smo uspostavili kao dodatan mehanizam prošle godine, ljudi su to pozdravili i tako će biti isto tako na području Krapinsko-zagorske županije, ali i ovih županija koje sam predstavila. Poljoprivreda nije nadležna za sustav upravljanja protugradnom obranom. Ja mislim doista da ova pitanja se moraju malo, nemojte mi to zamjeriti, naravno ću ja pokušati odgovoriti, ali malo više usmjeriti na klimatologe, na meteorologe i na one koji su operativno zaduženi za upravljanje. Međutim, ponovit ću ono što je nama rekla ta stručna i znanstvena zajednica, ne samo rekla, nego i na temelju studija koji su dostavili svim tijelima državne uprave koji su zainteresirani za ovu temu direktno ili indirektno. Među njima smo naravno i mi u Ministarstvu poljoprivrede. Sustav protugradne obrane po njima ne postoje dokazi da je sustav protugradne obrane učinkovit. Ne postoje stručni i znanstveni dokazi. Dakle, ja ponavljam ono što govore i pišu oni koji su za to zaduženi. Ja mislim da treba imati povjerenja u znanstvenu zajednicu i hrvatsku i svjetsku. Nema razloga da se tu išta skriva. Pa vidite da ulažemo sredstva u različite druge načine i ta sredstva su i veća puno nego što je to bilo predviđeno. Treba isto tako spomenuti da osim što se taj sustav uglavnom, pa i u cijelosti po posljednjim podacima, napustio na nacionalnim nivoima, da on još postoji u nekoliko država, ali ne na nacionalnom nivou, nego od strane lokalne ili regionalne zajednice. Treba dodati da je on pokrivao 13 hrvatskih, čini mi se, županija i da je pokrivao jedno 26.800 kvadratnih kilometara prostora. Svaka pomoć poljoprivredi, svaka obrana treba biti cjelovita, trebamo osigurati jedan tretman i treba biti odgovora s obzirom da trošimo sredstva poreznih obveznika. Znači mi, to sad govorim u Ministarstvu poljoprivrede, idemo sljedećim putem. Obnova investicijska pomoću mjere 5, sufinanciranje osiguranja pomoću mjere 17, dodatne potpore ljudima zbog gubitka prihoda, zato što moraju preživjeti u kratkom roku dok se investicije ne realiziraju. I isto tako putem mjere 4 financiramo mreže, obranu koju će poduzetnici, odnosno poljoprivrednici sami postaviti na svom gospodarstvu. Da za investicijske potrebe postoji posebna mjera programa ruralnog razvoja
Mi ćemo ovih dana objaviti natječaj, ali nisam sigurna da će ljudi biti naravno spremni da se jave na ovaj natječaj, ali nama je to praktično, s obzirom na katastrofe koje se događaju, otvoreno veći dio godine. Mi imamo sad već po 2, 3, pa i 4 natječaja godišnje za otklanjanje takvih posljedica. Dakle, to je što se tiče investicija. Mi smo prošle godine na inicijativu predsjednika Vlade Republike Hrvatske i uz potporu Vlade osigurali dodatna sredstva za ublažavanje posljedica gubitka prihoda. Znači, to je neinvesticijska potpora, to će biti potpora po kriterijima koji će biti obznanjeni u programu. Ako ćemo raditi po istom modelu, a hoćemo, kakav smo radili u Požeško-slavonskoj županiji, program će objaviti županija, mi ćemo joj pomoći i osigurati sredstva. Znači 2 modela i moraju se javljati na natječaj, u kojim rokovima mogu očekivati pomoć? Za prihode, za gubitak prihoda i brzo saniranje posljedica, po meni u kratkom roku, po meni u roku od 2 mjeseca. Dok donesemo program javna savjetovanja, odluka Vlade će biti idući tjedan, to je rok dok se prođu službene procjene, a 2 mjeseca će trebati najmanje. A investicija je nešto dulje? Investicija je nešto dulje, ali opet mi ćemo osigurati mjeru odmah. Ali s obzirom da postoji službena procedura priznavanja troškova prikupljanja ponuda, koji smo mi značajno olakšali, ali ipak se ne može bez procedure, jer je riječ o korištenju javnih sredstava, neovisno o tome financiraju se iz europskog ili hrvatskog proračuna, dakle potrebno je ipak nešto dulje.